Hvala vam lijepa svima što ste došli. Sigurna sam da tema zdravstva i zdravstvene skrbi je tema od gorućeg interesa za sve, naročito sada kad se susrećemo sa pandemijom koronavirusa. To je jedan i razlog da veledrogerije, članice HUP koordinacije veledrogerija kao odgovorni partneri zdravstvenog sustava su uputile ovaj apel javnosti kako bi ponovno skrenule pozornost na razinu duga koji je dosegao ono kritičnu točku koju smo imali u listopadu prošle godine. Znači, već nakon samo 3 mjeseca od zadnje sanacije i od rebalansa proračuna, dodatne uplate ljekarnama iz rebalansa proračuna krajem prošle godine, mi se nalazimo na točki pucanja. Dugovanja su dosegla onu razinu od 5,7 milijardi kuna kakva je bila u listopadu. Htjela bih vam samo skrenuti pažnju na okolnosti i okruženje u kakvim veledrogerijima funkcioniraju. Znači, veledrogerije ne utječu na formiranje cijene lijeka. Veledrogerije ne utječu na potrošnju lijekova, ne propisuju lijekove. Veledrogerije nikako ne uključuju financiranje u cijenu lijeka. Naime, cijena lijeka se određuje pravilnicima koje donosi Ministarstvo zdravstva. Hrvatska agencija za lijekove određuje najvišu dozvoljenu cijenu lijekova, a Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje sa proizvođačima lijekova onda tu cijenu dodatno snižava. Zadnji korak je objedinjena javna nabava gdje Ministarstvo zdravstva propisuje objedinjenu javnu nabavu za bolnice u Republici Hrvatskoj, gdje se onda mi kao konkurenti još dodatno takmičimo. I tako maksimalne cijene lijekova, određene cijene lijekova još dodatno snižavamo. I ono što je još na kraju, mi smo obveznici po takvim cijenama isporučivati bolnicama koje plaćaju u ugovorenom roku i one koje plaćaju nakon godinu, dvije ili više dana po istoj cijeni lijeka. Znači, u lijekove mi ne možemo uključiti financiranje zdravstvenog sustava. To nas dovodi do jedne točke nelikvidnosti gdje ne možemo ispunjavati svoje obaveze prema našim dobavljačima, poslovnim partnerima, prema našim zaposlenicima, a naš četvero samo zapošljava otprilike 2000 zaposlenika. Tu svaka kompanija surađuje barem još s 500-tinjak dobavljača. Pa evo, upućujemo apel na Vladu Republike Hrvatske da riješi ovaj zadnji lanac nelikvidnosti u Hrvatskoj državi kako zdravstveni sustav ne bi došao u pitanje.